sve najave danas zapravo što i vidimo iz medija je da inflacija neće stati. Imate najave velikih distributera da će u ožujku ići cijene gore 10%. Ono što smo jučer čuli od pojedinih članova vlade, da se mjere koje vlada misli raditi od 1.4. da će se diferencirati za pojedinu dijelu građana, što to drugim riječima znači, da će pustiti na tržištu cijenu električne energije, cijene plina, da će pustiti, da će određeni građani, vjerojatno biti određene socijalne kategorije, a da će jednom dijelu građana taj dio drugima pustiti. To se vjerojatno odnosi i na poduzetnike, što znači da će ova inflacija koja se nekako pokušavala suzbiti ovim mjerama za HEP i za ovaj drug, da će se sada od 1.4. prevaliti na poduzetnike i na građane, to su mjere. I onda dalje imate dolazak turističke sezone vrlo brzo za 2-3 mjeseca, a znamo da uvijek prema svim tim statistikama da cijene u 6. mjesecu lagano počinju rasti zbog dolaska turista, zato što imamo veliki broj građana koji koriste kroz turizam hrvatski proizvod, tako da nažalost u nekoliko narednih 3-4 mjeseca ne vidimo nikakve naznake da bi se cijene mogle smiriti. Ono što je vlada pokušala nekakvim mjerama državnog inspektorata, da će oni nekakvim inspekcijskim nadzorima pokušati nekako smiriti cijene, zapravo odmah smo rekli da tome nema nikakve koristi, jer država ne može na takav način ući u određenog poduzetnika i reći mu koliko mora biti cijena šišanja ili nekakva druga usluga. I da je zapravo te mjere su nisu pokazale nikakav učinak. Ono što vlada treba raditi je cijelo vrijeme borba za plaće, borba za veći dohodak, jer je sada već pokazalo se da ovaj dio cijena vlada ni svojim administrativnim mjerama ne može zaustaviti. Iako je zaustavila, da je to zaustavila samo kratkoročno, jer ova sva dalja najavljivanja su da će ići cijene gore, i da se mora koristiti instrumente fiskalne politike, a to je dva mjera. Znači, prva mjera prema radnicima, koji već najveći dio dohotka zarađuju svojom plaćom, da mora ići dalje povećanje neoporezivog dijela dohotka sa 530 eura na 664 eura, to onih sa 4 na 5 tisuća kuna, da se mora nastaviti ovaj dio neoporezivog dijela, povećanje neoporezivog dijela dohotka i da prema svim građanima u Hrvatskoj i da se mora taj model financiranja lokalne uprave zatvarati na drugi način kao što su zapravo zatvarali ga i kod prethodnog modela, zato što je činjenica je da je najveći rast troškova, najveći prihodi i samo u proračunu pokazali da su prihodi države. Da su prihodi države 10%, da je inflacija 6%, jel? A da realne plaće građana padaju. Znači, to je u proračunu koje je vlada prezentirala. Jel? Što znači da ima prostora povećavanja realnih plaća građanima. Jel? To je mjera koja se dugo vremena su tu su je pokušali suzbiti, pa su išli kroz one neoporezive primitke, pokazalo se da to nije dalo efekta. Jer to je dobra volja poduzetnika, hoće li nekome dati ili neće dati neki neoporezivi primitak. Ovo je mjera koja je horizontalna, koja ide na sve građane i mora se nastaviti povećavanje realnog dijela plaća kroz neoporezivi dio. Što se tiče umirovljenika, također smo više puta, cijelu prošlu godinu smo govorili, da mora ići indeksacija sa inflacijom, a ne omjer 70-30, jer se pokazalo da u tome dijelu je prosječni umirovljenik je prošle godine izgubio 200 eura zato što nije koristio punu indeksaciju po kako je bila inflacija. Tako da su te mjere sada se pokazalo da inflacija nema usporavanja, nažalost, jer su osnovice od prošle godine inflatorne su vrlo visoke. Tako da prema umirovljenicima i prema građanima se mora ići sa horizontalnim mjerama i mjerama fiskalne politike i mjerama promjenjenja modela indeksacije, i to je jedini još do sada, jedini još i zadnji instrument gdje se može pomoći građanima i umirovljenicima kroz promjenu politika.